Što kada dijete dobije dijete? Situacija je to u kojoj problemi dolaze jedan za drugim. Prvenstveno je on zdravstveni. Nerazvijeno i nepripremljeno tijelo djevojčice ili vrlo mlade djevojke je u opasnosti. Zato što se pokazalo da kod maloljetnih trudnica su znatno veće komplikacije u trudnoći. Znači, dolazi puno češće do pretećih pobačaja ili prijevremenih poroda. Dolazi puno češće do EPH gestoza, koje su komplikacije trudnoće. Po 10% slučajeva se rađaju djeca sa zastojem u rastu, koja kasnije mogu imati problema na intelektualnom i tjelesnom razvoju. Zatim se nekakvi porođaji moraju dovršavati carskim rezom zbog svih tih razloga. Pojavljuju se povećana anemija u trudnoći kod maloljetnica, pojavljuju se komplikacije trudnoće tipa pojave inzulina u trudnoći. I to je tek dio cijelog niza komplikacija koje nerijetko dolaze s preranom trudnoćom. Neslavni rekord već nekoliko godina upravo po broju maloljetničkih trudnoća drži Brodsko-posavska županija. Alarm je to za sve institucije i udruge. Reagirale su stoga članice Županijskog povjerenstva za ravnopravnost spolova. Za zajednički stol pozvale su predstavnike institucija, udruga i političkih stranaka. Smatrali smo da evo danas sa okruglim stolom možemo malo čuti i senzibilizirati javnost po tom pitanju. Dakako da želimo povezati ih, sve u stvari umrežiti taj problem sa svim institucijama, a zaključak ovog okruglog stola, ja vjerujem, kažem da će biti, evo, da se dalje ide na edukaciju, to ćemo vidjeti, da li kroz škole, pojedine tribine i evo tako i te radionice. Upravo su iz Slavonsko-brodskog centra za socijalnu skrb nekoliko puta upozoravali na ovaj problem. Najveći dio posla je na stručnim službama centra kojima se u 90% slučajeva maloljetne trudnice ili njihovi roditelji prvi javljaju. Prave politike tvrde kako prevenirati i rješavati probleme nema. Ono što mi u centru želimo, to je jača međusektorska, međuresorna suradnja od samoga početka. Dakle, u onom dijelu prevencije, odgoja, obrazovanja mladih ljudi za odgovorno spolno i seksualno ponašanje i uopće odgoj mladih, što znači odgovorno roditeljstvo. Mislim da to danas našu djecu nitko ne uči. Maloljetna trudnica iznad 16 godina života, ako želi odgajati vlastito dijete, podnosi zahtjev za dobivanje poslovne sposobnosti kao roditelj. Tu se onda poziva općinski sud njezine roditelje, kao zakonske zastupnike se saslušaju, centar za socijalnu skrb se obavještava i obično je se daje rješenje da je poslovno sposobna, znači da ima roditeljska prava. Još je veći problem ako je majka mlađa od 16 godina, jer onda niti teoretski ne može dobiti poslovnu sposobnost, tada dijete dobiva skrbnika. Obično se uzima da to bude neko iz obitelji, ako nema problema u obitelji, znači budu ili baka ili djed ili neko od bližih srodnika ko prisadne, ali je dobro da dijete ostane u obitelji. I na općinskom sudu u Slavonskom Brodu primjećuju porast rješavanja pitanja poslovne sposobnosti maloljetnika, pa je ovakvih slučajeva 2011. bilo 5, a prošle godine rješavali su njih 13. U jednom se slažu svi, problem je kompleksan i ne može ga riješiti sam socijalni radnik, sudac, pedijatar niti ginekolog. Mi smo se ovdje okupili pokušavajući stvoriti nekakav ili centar ili nekakvu organiziranu skrb u kojoj će se oni moći javiti, dobiti i svoja pravna rješenja i svoja zdravstvena rješenja i svoje upute i pomoći kuda, kako i što dalje. Maloljetničke trudnoće nisu samo lokalni problem. I na nacionalnoj razini ima razloga za zabrinutost. U Europskoj uniji na sve smo višoj poziciji po broju trudnoća maloljetnika s oko 5000 takvih poroda u 2 godine.